moji, dobro mi došli na još jedno druženje u Radinim poslasticama. Dobila sam mnogo vaših pisama sa prijedlogom da vam napravim bijelu pitu. Kako znate, bijela pita je skoro neizostavan kolač na svim našim slavljima, slavama, svadbama i ostalim svečanostima. Bijela pita nije tako komplikovana, ali treba se malo pripaziti kako da napravimo. Evo sad svima vama koji ste poželjeli, ispunjavam želju, pa pogledajte. A bijela pita ne zahtijeva nikakve ekskluzivne namirnice ili namirnice koje su jako skupe. To su namirnice koje uglavnom uvijek imamo u kući. Za bijelu pitu nam je potrebno 400 g brašna i ovdje ima 1,5 kašica praška za pecivo. Također treba nam 150 g šećera u prahu, 150 g putra, naravno da možete staviti i margarin, jedno cijelo jaje i 3 kašike kisele pavlake ili kiselog vrhnja. I to je to, morate dobiti tijesto koje ne smije biti nikako pretvrdo. Ako vam iz nekog razloga djeluje da je jako tvrdo, dodajte još kašku kiselog vrhnja ili kisele pavlake. Ja sam podijelila ovo tijesto na 3 dijela jer želim da ispečem 3 kore. Ako želite 4 kore i to je sasvim u redu i više puta sam radila i sa 4 kore, morate samo još dodati pola mjere na ovu svu masu što su napravili da imate malo više tijesta. I sad ću razvijati. Malo ćemo razvijati, napravit ćemo kao valjak. I stavit ćemo ovako po pola. I onda s jedne strane i još ovako sa dlanom najprije rastanjite. Uzmite komad prozirne folije i stavite preko. I sad razvijate veličine da vam ispane kao ovaj masni papir. Sad ću staviti peći prve 2 kore. Rernu upalite na 180 stupnjeva Celzijusa i pecite 5 do 7 minuta, ali jako pazite da ostanu bijele. Dok se kore peku, ja ću sad skuvati kremu. Za kremu mi treba 750 ml mlijeka. Ja ću otprilike 2/3 izliti, a ostatak ću umutiti gustin. Treba nam 175 g šećera i 2 vanilija šećera. Također ovdje imam 6 punih kašika gustina. Možete i brašno, ali ja sam nekako navikla više sa gustinom. Sad ću izraditi ovaj gustin sa mlijekom da dobijem glatku masu. Evo sad je mlijeko počelo kuhati, pa ću sad dodati gustin. I evo, krema je kuhana. Sad ću dobro ohladiti, pa ću poslije izraditi 200 g putra i sve sjediniti.
I evo fil se ohladio i sad ću još izraditi putar pa sjediniti. I sad ću polagano dodavati ovaj loukuan krem. I evo dobili smo lijepu pjenastu kremu. I evo sad ću početi filovati, ali prije nego što počnem filovati, nanositi kremu, uzmite malo mlijeka i dodajte ruma i to će nam biti za namakanje kora. Rum da malo specifičan ukus. Kore obavezno morate namakati kako bi omekšale do sljedećeg dana. I sad ću naneti kremu. I sad ću kao dio dekoracije odozgo samo naribati bijele čokolade, jel u ovom slučaju ne ide nikad posebna glazura, jel želimo da bude bijela pita. I sada ovako nafilovanu bijelu pitu ostavit ću u frižideru preko noći da bi kore mogle omekšati. I dragi moji, evo moja bijela pita je prenoćila u frižideru da kore malo omekane i sad je spremno za rezanje. I evo, dragi moji, ovo je moja bijela pita. Jedino što bi vam dala korekciju za sljedeći put, da stavite u malo manju tepsiju. U tom slučaju imat ćete malo viši kolač, pa će izgledati još ljepše. Ja vam toplo preporučujem ovaj kolač, topi se ustima dok ga jedete i ja se nadam da ćete imati barem jednom priliku da ga napravite. To bi bilo sve za danas od mene, do sljedećeg videa i nekog novog druženja. Ja vam želim svako dobro.